Beyond the words. Yeah. Dreams are like angels, they keep at bay. Love is the light skin, darkness away. Bio je predivan dan, baš lijep dan. Trebao mi je svjež zrak pa sam izašao van. Nisam znao kam pa sam otišao na mjesto staro, tamo gdje sam često razmišljao i gledao u zvijezdu stalno. Pjevao baladu mjeseca, za sve sam krivio, jer u životu nisam ništa lijepoga proživio. I stvarno mi je drago što sam ovo sad doživio, samo mi je žao što to nisam, brate, snimio. Nisam ništa vidio, samo sam osjetio najljepšu milinu, prema nebu sam uzletio. Primijetio sam da koračam nesvjesno naprijed, bio sam pri svijesti ali kao da sam nježnošću razapet. Predivno je bilo, u meni se sve probudilo, davno izgubljeno, dotaknulo mi dušu milo i ubilo si bilo uzbudljivo blagostanje. Nježnost, mir, spokoj, prava ljubav i tako dalje. Ovo je saznanje, brate, to je moja spoznaja, da anđeli postoje, ovaj trenutak se ne zaboravlja. I onda si upoznala mene baš kad mi nešto u životu krene, dođe mi demoni, sve mi sjebe. Sam u paklu, ti svjetlo u danu, ja mrak u mraku. Ti si razlog zbog koje pišem na ovaj način pjesme. Ja sam borio se tamo gdje se zmajevi gnjezde. Sad ti gledaš zvijezde, dakle očigledno mrak je. U tvom srcu davno ugasile su se vatre, zato jedna zvijezda sija poput užarene baklje. To je tvoj anđeo koji pada za te. Znate kako nije lako biti pali anđeo, stalno padaš svemirom za ljubav neuzračenu. Ja padao sam 29 godina do sada, već izgubila se duša, već izgorjela mi nada. I šta sada? Ja volim nju, a ona voli njega. Zapalila mi krila, polomila mi jedra, ukrotila je zvijer na vrijeme, sada skupa plaćemo. I sve je krivo shvaćeno jer ja sam pali anđeo.